Lijepi pozdrav svima. Naziv ove lekcije je različiti oblici istog rješenja kod dijeljenja. Ovo ima veze sa gradivom petog razreda i sa cjelinom razlomci. O čemu se radi u ovoj lekciji? Pa evo, krenimo odmah s prvim zadatkom koji će nam to pojasniti. Dakle, zadatak glasi: koje je točno rješenje zadatka 7 podijeljeno sa 2? Pod A je ponuđeno rješenje 7 podijeljeno sa 2 jednako je 3 i ostatak 1. Pod B 7 podijeljeno sa 2 je 3,1 polovina. I pod C 7 podijeljeno sa 2 jednako je 7 polovina. Znači, pitanje je koje od ovih rješenja je točno. Možda su čak i dva točna, a možda i sva tri, a možda nije niti jedno. Predlažem da zaustavite video i da sami razmislite koje rješenje ili koja od ovih rješenja bi bila točna, a kad sami dođete do odgovora, pokrenite ponovo video da čujete da li ću i ja dati te odgovore. Ajmo, zaustavite video sad. I ajmo sad i zajedno potražiti odgovore. Idemo prvo razmotriti ovo ponuđeno pod A. Znači, 7 podijeljeno sa 2 jednako je 3 i ostatak 1. Ovo je rješenje koje djeca nauče u nižim razredima osnovne škole. Kako se do njega dođe? Pa imamo kao prvo 7 nečega, na primjer 7 bombona, i te bombone želimo podijeliti na koliko djece? Na dvoje djece. Pitanje je koliko će bombona dobiti svako dijete, pa znamo već da će svaka od ovih djevojčica dobiti 3 bombona, znači to je ovo što vidimo na hrpama uz njih, i pritom će jedan bombon ostati nepodijeljen. To je ovaj ostatak 1 koji ostaje. Ako se taj bombon ne može rezati na manje dijeliće, a mnogi bomboni su tvrdi i ne mogu se rezati, onda ovakvo rješenje ima smisla. Znači, odgovor je, zaista je svaka djevojčica dobila 3 bombona i jedan bombon ostaje nepodijeljen. Znači, tada ovaj odgovor ima smisla. Slično bi se dogodilo da smo, na primjer, zamislili da dijelimo 7 lutkica na dvije djevojčice. Kada bismo 7 lutkica željeli podijeliti, isto bismo svakoj djevojčici dali 3 lutkice, a jedna lutkica bi ostala nepodijeljena. I tu lutkicu ne možete prerezati na pola pa svakoj dati još pola lutkice, jer što ćemo s pola lutkice, to onda više ništa ne vrijedi. Ili, na primjer, 7 autića, ako dijelimo na 2 dječaka, opet će svaki dobiti 3 autića, a jedan autić će ostati nepodijeljen, jer ne možemo niti autić rezati na pola, to ne bi imalo smisla. Dakle, ovakvo rješenje pomoću ostatka, dakle ovakvo rješenje ima smisla ako se ono što dijelimo ne može podijeliti na manje dijelove, poput bombona, lutkice, autića itd. Idemo sad promotriti rješenje ponuđeno pod B. Pod B nam je bilo ponuđeno 7 podijeljeno sa 2 jednako je 3,1 polovina. Kako se dođe do tog rješenja? Pa, na primjer, imamo 7 jagoda i želimo ih podijeliti na dvoje djece. Pitanje je koliko će svako dijete dobiti jagoda. Slično kao i malo prije, prvo ćemo 3 jagode dati svakom od njih. Međutim, za razliku od onih malo prije slučajeva, jagodu mogu podijeliti na dva jednaka dijela. I to ćemo ovdje napraviti. Znači, kad jagodu podijelim na dva jednaka dijela, svakom dječaku dam još jedan taj dio. A to znači da je svaki dječak dobio 3,5 jagode, to jest, to pišemo kao 3,1 polovina. Znači, ovakvo rješenje ima smisla kao prvo nakon što ste naučili razlomke i upoznali i mješovite brojeve, pa znate uopće tako zapisati rješenje. I drugo, ako dijelimo djeci stvari koje se mogu raspolavljati, koje možemo podijeliti na manje dijelove. Dakle, ovakvo rješenje ima smisla ako se ono što dijelimo može podijeliti na manje dijelove. Dakle, zaključujemo da je ovo rješenje ponuđeno pod B također bilo točno. I da vidimo još što je sa rješenjem ponuđenim pod C. Pod C smo imali ponuđeno 7 podijeljeno sa 2 jednako je 7 polovina. Kako se dobije ovakvo rješenje? Pa njega dobijemo kad se sjetimo da razlomačka crta označava dijeljenje, a vrijedi i suprotno, da sa dijeljenja možemo prijeći na razlomačku crtu. I jednostavno prelazimo tako da ovaj prvi broj 7 stavimo u brojnik, a drugi broj pišemo u nazivnik, a umjesto podijeljeno pišemo razlomačku crtu. Znači, tako se dobije ovo 7 podijeljeno s 2 jednako je 7 polovina. Kako to izgleda kad dijelimo nekome nešto? Pa to je, evo, možemo opet sa jagodama krenuti. Imamo 7 jagoda i dijelimo ih na dvoje djece. Malo prije smo to podijelili tako da smo prvo 3 jagode dali svakom djetetu, a onda još onu
jednu smo prepolovili. E sad nećemo na taj način dijeliti, nego idemo tako da recimo prvu jagodu prepolovim i svakom dječaku dam jedan dio. I drugu jagodu prepolovim, pa svakom dječaku dam jedan dio. I treću prepolovim, svakom dam jedan dio. S četvrtom isto to napravim. S petom isto. Sa šestom isto. I sa sedmom isto. I što smo sad dobili? Koliko je svako dijete dobilo jagoda? Pa vidimo da je svaki od njih dobio nekakve polovine. I koliko tih polovina ima? Pa ima ih sedam. Znači tako se dobiva odgovor, svako dijete je dobilo sedam polovina jagoda. To je to što vidimo na slici. I za ovakav odgovor potrebno nam je da poznajemo razlomke. Onaj tko ih ne poznaje ne može tako zapisati rješenje. E sad, pitanje je da li je bolje rješenje ovo sedam polovina ili je bolje rješenje ono 3,1 polovina. Pa naravno da je rješenje 3,1 polovina bolje, jer kad kažete 3,1 polovina, odmah znamo da su 3 cijele jagode i još pola. A odavde se to odmah ne vidi, iako i ovdje jesu 3 cijele jagode i još pola. Kad bi spojila ove polovice, zaista dobijem 3 cijele jagode i još pola. Pa je zapravo u ovakvom slučaju potrebno još ovo rješenje 7 polovina ići zapisati u jasnijem obliku, to jest pretvoriti ga u mješoviti broj. Na sličici to znači da spojite one polovice jagoda, lijepo se onda vidi da su 3,5 jagode, a računski kako se razlomak pretvara u mješoviti broj, tako da brojnik podijelim nazivnikom. Znači 7 podijeljeno s 2 je 3 cijela, ostatak je 1, to je ovaj broj gore, i nazivnik 2 se prepisuje. Dakle, rješenje 7 polovina nije sređeno rješenje, jasnije je kad kažemo 3,1 polovina jagode nego 7 polovina jagoda. Znači, kada koristite to da umjesto dijeljenja pišete razlomačku crtu, bilo bi dobro da još to rješenje pretvorite ako se da u mješoviti broj ili možda u prirodni broj i da na taj način zapišete rješenje jer je to jasnije. I da se sad vratimo na ono početno pitanje. Znači, naš zadatak je glasio koje je točno rješenje zadatka 7 podijeljeno s 2. Dakle, ovako, ako imamo nekakvu pričicu u kojoj se 7 nečega dijeli, na primjer, na dvoje djece, onda, ako se ono što se dijeli ne može razrezati na manje dijelove, onda je rješenje po da točno, jer onaj jedan bonbon ili jedna lutkica ili jedan autić koji ostane ne mogu se dijeliti na manje. Znači, tada ćemo napisati rješenje po da. A ako se ono što dijelimo djeci može dijeliti na manje dijelove, onda su točna oba rješenja B i C, međutim rješenje pod B je jasnije. I treba se uvijek potruditi napisati rješenje kao mješoviti broj, rađe nego kao nepravi razlomak. Ako imate samo računski zadatak 7 podijeljeno s 2, znači ako vam piše samo izračunaj 7 podijeljeno s 2, a ne piše vam nikakav kontekst o čemu se radi, onda su u biti sva ova rješenja točna. A koje vi rješenje u kontrolnom morate napisati, ovisi o tome u kojoj cjelini pišete ovaj kontrolni i što vaš učitelj od vas očekuje. Možete napisati sva tri rješenja, a ako se sjećate kakva ste rješenja pisali na satu kad ste rješavali takve zadatke, onda se opredijelite upravo za to jer se to od vas očekuje. Ono glavno što ovdje još treba zapamtiti je da se jedno te isto rješenje može zapisati na više načina. Toliko u ovoj lekciji, lijepi pozdrav svima!